S uređajem za zbrinjavanje kišnice koji opskrbljuje i kuću postižete optimalni rezultat štednje jer ne koristite dragocjenu pitku vodu za ispiranje WC-a ili za perilicu rublja. Kroz cijelu godinu možete koristiti skupljenu kišnicu. Pored toga, kišnica ne sadrži vodeni kamenac, a s time voda je mekanija. U ventilima perilice i WC-a ne skuplja se vodeni kamenac, smanjuje se korištenje praška za pranje, također vaše biljke zalijane s kišnicom mnogo se bolje razvijaju. Također za kućne uređaje primjereni su svi modeli Revatekovih rezervoara. S obzirom na vaše potrebe i želje, koristite seriju F-Line, Blue Line ili Monolith. Revatek vam nudi dva sistema opskrbe vodom, centrala kišnice Mecrain Plus ili potopna crpka Pulsar Dry. Centrala kišnice Mecrain Plus združuje 3 komponente u jednom uređaju: kućni vodovod, upravljačka jedinica i interna nadopuna pitkom vodom. Jednostavno, bez problema i štedljivo. Dodatni plus je filtar pitke vode koji štiti armature od nečistoća, kao što je vodeni kamenac. On je već uključen u opseg dobave. Pored toga, Mecrain Plus na osnovu svoje konstrukcije omogućava iznimno tihi protok svježe vode. Cijeli uređaj možete vrlo jednostavno u svakom trenutku ručno prebaciti na rad sa pitkom vodom. Kućište iz crvene, optički privlačne umjetne mase dobro se uklapa u svaki pomoćni prostor. Mecrain Plus je jedini uređaj za korištenje kišnice s odvojenim priključkom svježe vode, koji sprečava krivi priključak i s tim nekontrolirano dovođenje pitke vode kada to nije potrebno. Ako trebate premostiti veću udaljenost između rezervoara i kuće, potopna pumpa Pulsar Dry nudi učinkovito rješenje. Kod uređaja za korištenje kišnice za kućnu upotrebu, na primjer za korištenje u WC-ima ili u perilici rublja, pravi filtar utječe na iskorištenje i opseg održavanja. Revatekov fini filtar McClean odvaja nečistoću prije nego što uđe u rezervoar. Može se jednostavno izvaditi i očistiti. To osigurava dugotrajno iskorištavanje vode, sprečava začepljenja, pa je vaš rezervoar potrebno čistiti tek svakih 10 do 15 godina. I vaš plus. Fini filtar, dovodni i odvodni sifoni su već predmontirani i pripremljeni za spajanje. Informaciju koja je veličina rezervoara i uređaja za vas optimalna možete dobiti u tvrtki Larix, tvrtki s najboljim rješenjima, ili provjeriti u tabeli u poglavlju Dodaci.